Znači, imamo pravomoćne presude za izvlačenje novca, više od 100 milijuna kuna iz Dinama. Dio ljudi u Dinamu želi da i dalje ti ljudi koji su izvlačili novac upravljaju Dinamom. Ako se to dogodi, grad ne može u nijem kojem obliku surađivati sa Dinamom oko bilo kojeg projekta. A kamoli oko realizacije stadiona, koji je zemljište vrijedno nekih 400 milijuna kuna.